U sjedištu Ujedinjenih naroda u Njujorku lideri i predstavnici više od 170 zemalja potpisali su Pariski sporazum o ograničavanju rasta globalne temperature. Sporazum je u ime Bosne i Hercegovine potpisao predsjedavajući Vijeća ministara BiH Denis Zvizić. Bosna i Hercegovina će uložiti napore kako bi što prije ratificirala potpisani sporazum o klimi, poručio je u Njujorku Denis Zvizdić, navodeći kako BiH već provodi strategiju prilagođavanja klimatskim promjenama i niskokarbonskog razvoja, a cilj je da do 2025. godine postane održiva i napredna zelena ekonomija. Pariski sporazum zaključen je u decembru 2015. godine s ciljem ograničavanja rasta globalne temperature na manje od 2 stepena Celzija. Generalni sekretar UN-a Ban Ki-moon poručio je da smo u trci s vremenom i da je era potrošnje bez posljedica završena. Ovaj dogovor mora biti iznad obećanja. Moramo pronaći izraze za svoja dosadašnja djela, za ovu generaciju i sve buduće generacije. Djela koja smanjuju klimatski rizik i štite zajednice i djela koja nas stavljaju na sigurniji i mudriji put. Sporazum je nazvan historijskim jer je osmišljen kako bi se zaustavio proces zagrijavanja planete i prema mnogima određuje budućnost planete Zemlje. Prvi ga je potpisao francuski predsjednik François Hollande. Vjerujem da ćete omogućiti budućim generacijama da imaju priliku da žive u svijetu gdje ne postoji oprez i strah kada je riječ o sudbini čovječanstva. Počeli smo se fokusirati kao globalna zajednica na neosporivu činjenicu da se priroda mijenja vrlo brzo zbog naših izbora. Uspjeh u ostvarenju našeg cilja za 78 miliona tona je bio iznad svih očekivanja i svake kritike, ali što je najvažnije, govori nam da naš sistem djeluje i da je naš međunarodni doprinos stvaran i značajan. Zemlje koje su potpisale Pariski sporazum učestvuju s više od 93% u ukupnoj svjetskoj emisiji gasova, stvarajući fenomen staklene bašte. Sjedinjene Američke Države i Kina, koje zajednički doprinose s gotovo 40% emisije štetnih gasova, pozvale su na brzu ratifikaciju i primjenu sporazuma.